pozdrav sa Živa tu sa vama. Danas ću vam pokazati kako skinuti i instalirati GTA 5. Idete na vaš pretraživač, kucate Ocean of Games, idete na ovo prvo, znači to prvo, znači to, idete GTA 5 free download, kad ste kucali to je prvo i vidjet ćete šta dalje. Tražite to, onda ovaj zadnji download, znači sad ću vjerovatno ubaciti jedan ovaj gameplay kako ja igram, znači to i vidimo se kad ja to uradim. Ipak neću stavljati gameplay poza za Eldina iz Varkira koji su to tražili u prvim videima. Sada vidimo se uskoro i čao!